Dragi naši, svi koji ste do sad niste pretplatili, imate priliku. Pretplatite se na naš kanal i pogledajte naše pozitivne videe. Pozdrav. Pozdrav. Dobrodošli na naš video. Evo, tu sam sa gospodinom Dinkom. Koji će vam ispričati, evo mi smo sad tu na izložbi Mega Kockica. I kao što vidite, ja da malo pokažem što je tu na ovom stolu. Gospodin će vam ispričati nešto o cijeloj izložbi i o tom cijelom postavu. Da. Znači, ovo je samo dio onoga što je, na primjer, imam kod kuće. Klub kockice je na nivou cijele države, cijele Hrvatske. Družimo se, igramo se sa kockicama. Znači, svako ima neki svoj interes i tehnik. Neko radi vitezove, neko radi pirata, neko radi ovako gradove kao ja. Znači, ima razni interesa. Znači, ovaj grad je trenutno na 5 metara, ima 1000 minifigura, negdje oko 100.000 kockica. Imamo vlak koji ide okolo. To je ono što je zanimljivo djeci i volim pričati priču. Znači, scene iz filmova, iz bajki, iz serija se nalaze po cijelom gradu. Što je sad momentalno ovo što gledamo? Koja je ovo scena iz crtića ili... Pa, tu su razne scene. Znači, imamo princeza i žabac. Imamo... Samo mi ne stavljamo. Imamo kornjača i zec, imamo... Serije, imamo Isaac Newton kako mu pada jabuka na glavu, imamo igre gdje otac i sin igraju nogomet, gdje igraju bejsbol. Znači svakakih scena koje su svaki dan rješavaju život. Pa kako ste došli na ideju da napravite takav veliki projekt? Pa krenio sam se igrati sa djecom i onda pomalo sam se zainteresirao, zato počeo sam vidjeti da tu mogu pričati neku priču i da je tu puno zanimljivije kad se nešto složi. Da djeca stanu i postanu odrasli. Odrasli su isto oduševljeni zato što prepoznaju neke stvari iz svog djetinjstva i to je ono što je super u klubu. To je to? Da, to je to. Sad evo, kolege će vas provesti dalje, mislim stvarno ima šta još za vidjeti. Pa, da, evo. Thank you.
bila, samo bez sreće. I to danas je ono mesto. Danas je možda malo i zbog ovoga. Šutom je i tašno. Sve je bilo, ono, bila je neka cijenja. Dolazim iz Zagreba, član sam Luga Kostice, imam 47 godina, malo sam stariji od sve ove ekipe. Zadnje 3 godine sam proveo gradeći nekakvu svoju srednjovjekovnu priču. Znači na pravcu tamo onaj dvorac koji ima 4 tornja, 4 zida, do njega sam dodao 5 kuća u tudorskom stilu i to je nekakav ono tudorski džir srednjeg vijeka, tamo 14. stoljeće, 15. Do mene je kolega napravio dvorac Trakošćan sa isto popratnim objektima. Sve figure koje vidite tamo su naših ruku djelo, znači nijedne nema u slobodnoj prodaji i općenito svaka zgrada. Ne? Ovim putem pozivamo sve naravno koji imaju stare kockice i nisu ih se riješili ili ih nekom poklonili, neka ponovo počnu graditi, neka nam se jave, nek postanu naši članovi. Evo. A što je momentalno ovaj tu? Tog dečka nema, ovo je član kojeg sam prije 7 dana nagovorio da su člani Marin Svemo. On je u petak došao ovdje, on je cijelu noć to ovdje slago jer nije imao vremena. I bio je tu jučer cijeli dan, ja pretpostavljam da on doma i da spava, jer on nije spavao 2 dana. On je napravio neku priču u stijeni, unutra se krije zmaj, ja to nažalost sad ne bi otvarao da se ne uruši, on će doći malo kasnije tokom dana. Moja je priča ova u sredini od kolege Branimira. Dobro, hvala vam. Što je ovo vaše? Je. Hvala puno. Thank you.
Thank you.